Mislim da je tu u pitanju politika. Ja mislim da je malo više dignuto buke oko toga. Mislim da nije to neki baš problem. To bi se trebalo riješiti i to bi se moralo riješiti. I to je problem koji sigurno dugoročno opterećuje i na svaki način građane Slavonskog Broda. Rusi imaju utjecaj i Srbija. Njihova naftna industrija u Bosni i Hercegovini, znači boje se utjecaja Hrvatske kompanije. Ministarstvo energetike, rudarstva i industrije Republike Srpske potvrdilo je utorak kako je vlada tog entiteta u veljači razmatrala prednacrt sporazuma između Bosne i Hercegovine i Hrvatske o izgradnji plinovoda Južna interkonekcija, te zaključila kako on nije prioritet za Republiku Srpsku. Što se tiče ove nove vijesti o blokadi plinifikacije Republike Srpske, od strane Republike Srpske, mislim da je to loša vijest prije svega za Republiku Srpsku, jer oni su ti koji gube na jednom energentu koji je čist i jeftin. Postavlja se pitanje što će to značiti za Slavonski Brod i desetogodišnji problem onečišćenog zraka od strane Bosansko-Brodske rafinerije. Naravno da je to onda loše vijesti za nas, jer se dio ovih onečišćenja smatramo trebao riješiti plinifikacijom same rafinerije. Mislim da je u interesu Republike Hrvatske da ovaj problem sa rafinerijom bude riješen, a samim tim je interes Republike Hrvatske da taj plin bude distribuiran preko. Ovo je, nažalost, jedan problem koji se događa stalno i vrti se stalno i vezan je više uz nekakvu vanjsku politiku i mogućnosti vlade Republike Hrvatske da izvrše pritisak na entitet u Bosni i Hercegovini koji kontinuirano vraća stvari na početak. Inače, rafinerija je na kraju prosinca 2018. godine imala akumulirani gubitak od 620 milijuna konvertibilnih maraka, a neto gubitak je iznosio 10,8 milijuna. Koje dogledno vrijeme je moguće očekivati da se rafinerija ponovo otvori? Odnosno da ponovo krene u rad? Pa, zaista je teško reći, mi nemamo dovoljno informacija da bi mogli uopće razmatrati i dati odgovor u stvari na to pitanje. Rafinerija sama po sebi od prvog dana je politički projekat, ona nije ekonomski projekat i ni u jednom trenutku nije zamišljena kao jedno tijelo koje proizvodi, odnosno kao tvrtka koja proizvodi dobit, nego služi da bi Ruska federacija ovdje ostvarila svoje interese na području Republike Srpske. Građani Slavonskog Broda, odnosno Hrvatska, su ističe samo sitni igrači, kolateralna žrtva igara svjetskih velesila.